utakmicama toga trena domaćih i stvarana Musa, gospodin Arapović, kako ste mi njegli? Ovo je nešto dvogo široko vidite za njegu. Mogu biti zadovoljan sa igrom naših igrača. Međutim, ovo je već druga utakmica, gdje nas sudi krojeva na rezultat. Tako je molio nogometni savez ili fudbalski savez BiH da posveti malo više pažnje suđenju. Jer ipak mi radimo stvari puno sa igračima i mislim da bi to bio prvi potez da nas nešto napravi. Učinio bi široki da zaslužio da pobjedi, međutim nisam zadovoljan sa suđenjem i to je jedino. Pa mi se sami sebe, no je ulučamo po vremeni, imamo 2-0. Promaš i možeš tako koji igra je situacija za postizanje pogotka i onda na kraju je iz jedne fine akcije vidite za primjenu pogodak i visimo. Visimo na kraju te zadnjih 5-6 minuta. Gdje mi promaš i stoga šansi gdje vidimo, gdje imamo prečku. Na kraju jednostavno šutali smo ove bolje, mislim da smo zaslužili. Ali evo, žao mi je stvarno što nismo ranije riješili utakmice jer smo imali sve predispozicije za 2-0 protivnika koji sebe kada mora otvoriti, koji je krenuo kasnije 2 banka. Njima se posjećao da posjećamo pogodak i da dovedu utakmice u neizvjesnost. Hvala je vama. Gospodo, kako kratko pitanje? Gospodina Slavena Musu, izvođenje Mihaljevića koji je danas tu prezentira u prvom sastavu, uvođenje Landeke, je li to ipak bilo prerano povlačenje, imali ste tada tih 2-0, bolje objektivno igrao, nakon toga nekako kao da se pogodio taj par. Filipe, sam traži izmene, ne mogu reći. Znači, ne može igrati objektivno utakmicu, imali drugog napadača.